Hvala Marija, draga braćo i sestre, poštovani gledatelji Laudato Televizije. Ovo je još jedna emisija Razlog Nade, a ove 28. nedjelje kroz crkvenu godinu razmišljaćemo o riječima Evanđelja po luki Dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Kad je ulazio u neko selo, eto mu u susret deset gubavaca. Zaustave se podaleko iz avape. Isuse, učitelju, smiluj nam se kad ih Isus ugleda, reče im, idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se ničice k Isusovim nogama zahvaljujući mu. A to bijaše neki samarijanac. Na to Isus primijeti. Zar se ne očistiše desetorica? A gdje su ona devetorica? Ne nađe li se ni jedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu osim ovoga tuđinca. A njemu reče, ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Današnja liturgija riječi stavlja pred nas slučajeve ljudi koji su teško bolesni i slušamo tamo u prvom čitanju o namanu sircu koji po Elizaju, to je po njegovoj uputi, biva ozdravljen. Slušamo i u evanđelju o gubavcima koji su ozdravljeni zato što im je Isus dao jednu vrlo jasnu, vrlo jednostavnu uputu. I ono što primjećujemo u ovim čudima, iako tamo u prvom čitanju posebno nije ništa opisano kako se čudo dogodilo, iako i evanđelje ne govori što je to Isus napravio, to je zapravo ispada da ništa nije napravio, nego samo rekao idite i pokažite se, događa se ozdravljenje. I ova tema čini se zapravo uvijek aktualna, da je uvijek prisutna u našem životu jer svakoga od nas zna pogoditi trenutak bolesti zna nas zadesiti tako nešto što ne očekujemo ne želimo a u životu se treba s tim nositi kao svećenik puno puta čujem one riječi samo da je zdravlja samo da, da smo zdravi i sve će ostalo biti u redu no životno iskustvo pokazuje da to što je čovjek zdrav ne garantira da će uvijek sve biti dobro. To što je zdrav ne znači da će uvijek činit, čini dobro. I što više, povijest nam je pokazala puno puta da ljudi koji su bili koji su činili možda i velika neka zla, zapravo su bili zdravi ljudi, jako sposobni, inteligentni, znači ljudi koji su bili dobro, dobroga zdravlja. Zdravlje nije garancijo da, da će sve biti u redu i da će čovjek biti dobro. No, evo, danas se želimo zaustaviti na onome što Isus čini. E, ozdravlja gubavce i dobro je razumjeti da u kontekstu onog vremena guba ne samo da je teška bolest, nego je bolest koja je karakterizirana samoćom. Bolest zbog koje je čovjek morao biti isključen iz zajednice, zbog čega je morao davati jasne vanjske znakove, pa čak i neke zvučne znakove da bi oni koji su zdravi u slučaju da mu se približe, da bi se maknuli od njega, da bi se izbjegli, da ne bi slučajno došli u kontakt, da se ne bi netko, da se ne bi netko zarazio. I osim toga što je strašna bolest, zapravo vrlo bolna i neugodna, ne zbog onoga što ona čini čovjeku, nego zbog onog utjecaja koje ima društvo, to jest onoga što se događa u društvu oko njega i odbačenosti koju taj čovjek doživljava. I to vidimo u Evanđelju kako jasno kaže da Isus dok ide prema Jeruzalemu, između Samarije i Galileje, ulazi u neko selo i u susret mu dolazi deset gubavaca. E, rade, rekao bih, nešto što ne trebaju raditi. Ne trebaju ići u susret zdravima, ali oni u Isusu prepoznaju nekog drugog i odlučuju mu poći u susret. I vrlo ponizno, skromno pristupaju i samo kažu Isuse učitelju smiluj nam se. Isuse budi nam milostiv znamo da je ova bolest povezana sa nečistoćom i ta, ta molitva smiluj nam se je poziv gospodine ti nas očisti o, gospodine ti nam daj čistoću i mislim da već u ovom retku svatko od nas može prepoznavati nešto za sebe nešto za vlastiti život ono unutarnje iskustvo koje svi imamo jer svi se prije ili kasnije onečistimo na neki način svatko od nas ima nešto što nije čisto ako krenemo od onoga što je možda najprepoznatljivije onoga što se vrlo često prepoznaje naš jezik koji često puta izgovara riječi koje ne trebaju biti ni ružne ni proste, ali riječi koje su isprazne, riječi koje nas onečišćuju. A onda koliko razgovora o drugima, o različitim situacijama koje zapravo neće biti nikome na izgradnju, a na neki nas, način i nas same čine manje ljudima zbog čega zapravo mi gubimo, gubimo svoje dostojanstvo. I možda baš kako ovi ovaj gubavci mole, je dobro da i mi naučimo molit. Gospodine, očisti nas. Smiluj nam se. Bude nam, gospodine, milosrdan. Ti me čisti. Ja želim biti drugačiji. Ja želim biti bolji. Ja se želim mijenjati. Ja želim, poput ovih gubavaca, ozdravit od svoje gube, od svoje nečistoće, ali to ne mogu učiniti sam. Gospodine, ti me očisti. I odmah iza toga kaže Isus, kad ih je vidio, idite, pokažite se svećenicima. I... Isus radi nešto što nije redovito, nije praksa. Naime, kada bi se gubavac očistio, vjerovao da je očišćen, treba je otići svećeniku da svećenik potvrdi da je on očišćen. Zapravo svećenicima se išlo da se potvrdi da si zdrav. A Isus kaže idite i oni zapravo tim putem kojim ih Isus šalje ozdravljaju. Njihov život se mijenja, oni postaju, postaju novi ljudi i to ćemo čuti na kraju samog evanđelja gdje isus kaže idi I zapravo je važno kroz život naučiti ići hodati odnosno najjednostavnije je rečeno naučiti živjeti živjeti ovaj trenutak koji nam je dan živjeti situacije koje su nam dane živjet pa i tjeskobe i poteškoće ili možda bolest koja nam je dana u određenom trenutku evo čovjek koji ide i živi malo, malo pomalo prepoznaje što mu se, što mu se događa i u ovoj priči zanimljivo je da svi ozdravljaju, sva desetorica su ozdravili, ali jedan se zaustavlja, jedan prepoznaje svoje stanje, shvaća da je ozdravio i vraća se Isusu. I to je nešto što nas povezuje s onim u prvom čitanju gdje naman sirac ozdravio i vraća se zahvalan za ono što mu je Bog učinio. I u tom trenutku zahvaljuje Elizeju, zahvaljuje Bogu, hvali Boga za sve i kaže: evo, od sada samo prinosim žrtvu jedinom Bogu, pravom gospodinu i nikakvim, dru nikakvim, drugim bogovima. O čemu je riječ? Ovaj čovjek zna stat, pogledat stvari, vidjet sve i primijetiti dobro. Možemo reći da je ovaj čovjek i ona je u prvom čitanju, ali i ovaj u evanđelju su ljudi koji su zahvalni. Što znači biti zahvalan? Zahvala nije pitanje samo onog zahvaljivanja gdje ćemo reći nekome hvala, za nešto što nam je učinjeno. Zahvalnost je znat stat u životu i vidjeti sve i primijetiti milosti koje, smo, koje imamo, koje smo primili, koje nam je gospodin u svojoj providnosti dao. Ono što često primjećujem da se oko nas, pa i sam sa sobom, problem ta imam, prigovaranja, odnosno mrmljanja. Vrlo lako je zaustaviti se na negativnostima. Vrlo lako je vidjeti kako ovdje nešto fali, kako ondje nešto, nešto nije u redu kako stvari ne valjaju kako stvari nisu kakve bi trebale biti odnosno kako mi mislimo da bi, da bi trebale biti a tako rijetko se zaustavimo tako rijetko u životu primijetimo što je to dobro a onda još rijeđe znamo reći bogu hvala za ono što nam je učinio nedjelja je dan kada slavimo euharistiju a euharistija odnosno značenje euharistije je zahvala i mi nedjeljom kad dolazimo na neki način stajemo barem jednom u tjednu okrećemo se iza sebe, gledamo sve što je bilo i kažemo Bože hvala ti. Radimo ono što je Bog napravio kad je stvorio svijet, kad je sedmog dana zaustavio se, pogledao sve stvoreno i rekao bijaše sve dobro, sve dobro. Uh, I nauči nas samim time zahvaliti za, ono, za sve ono što nam je dano. Mi kad gledamo svoje živote i različita iskustva, onda ćemo primijetiti neke situacije koje su jako lijepe, jako ugodne i za koje ćemo sigurno reći hvala ti Bože. Ali isto tako u životu možemo primijetiti one situacije koje nisu lagane, koje nisu ni lijepe, koje nisu ni ugodne. Ali kada gledamo na njih Božim očima i dopuštamo da Bog progovara po njima, onda stvarno i tamo možemo reći Bože hvala ti, hvala ti što si bio sa mnom. Hvala ti Bože što si mi dao snagu. Hvala ti što si mi kroz to dao poticaj za nešto novo. Hvala ti Bože što si me kroz to moje iskustvo učinio malo boljim čovjekom. Što si mi naučio da volim, što si mi naučio da se da se darujem drugim ljudima. Evo, ovaj stranac zna zastat. To je zapravo pravi stav koji mi trebamo imati kao vjernici. Stav stranca. Mnogo puta kao vjernici smo zapravo kao domaćini koji sve znamo, sve nam je jasno i nama ništa ne treba. I zapravo mnoge milosti propuštamo. Onda dođe netko tko nije bio jako dugo i odjednom vidimo na njima mnoge milosti. Zato što pristupaju kao stranci. Ne zato što Treba biti onaj koji ništa ne zna, nego jednostavno imati srce onoga koji kao stranac pristupa, koji traži, koji je otvoren, koji uvijek ima nešto za naučiti, koji je spreman učiniti neku neko životnu promjenu. Evo, to je onaj čovjek koji onda zato zna stat, reći hvala i krenuti dalje. Isus se pita, to je pita njega, a zapravo pita sve. Evo, zar nema nikog drugog, ni jedan drugi koji je ozdravio a da bi Bogu podao slavu, da bi Bogu zahvalio, da bi Bogu rekao hvala ti gospodine osim ovoga, ovoga tuđinca. Jel moguće da i mi kao vjernici stvarno ne znamo stati reći Bogu hvala? Bože hvala ti za sve ono što imam. Hvala ti za sva moja, moja iskustva. Je li moguće da se puno lakše prepustimo nekakvom mrmljanju, prigovaranju, sitničarenju, stavljanju naglasaka na negativnosti, nego na ono što je lijepo i na ono, na ono što izgrađuje. Evo njemu Isus kaže, ustani, idi, vjerate, tvoja spasila. Deset ih je ozdravilo, ali samo jedan spašen. Deset ih je ozdravilo, a samo jedan čovjek ima, ima novi život. Čovjek koji ima novi život je čovjek koji je zahvalan. Čovjek koji mrmlja živi zapravo starim životom. I to može biti u kontekstu crkve, crkvenog nekog ambijenta, čovjek i osoba koja je jako blizu i možda redovita i u molitvama i svetim misama i svem onom što nam, što nam crkva nudi. Ali čovjek koji ne zna okrenut se, pogledat, vidjeti i reći hvala ti Bože. Pa evo, danas slušajući ovu riječ, želimo biti sprovocirani onim što Isus govori. Želimo se pitati o svem onom što nam se događa i možda bi bilo dobro ako ne radimo to, da počnemo jednom dnevno, možda navečer, prije spavanja, pogledati u danu što je bilo i pronaći dvije, tri stvari koje su dobre. Dvije, tri stvari koje su zapravo plod Božje milosti, Božje ljubavi, koje je Bog dao svoje providnosti. Reći Bože hvala ti. Dvije, tri stvari za koje nismo zaslužni, za koje, oko kojih se nismo potrudili, nismo ništa radili, ali Bog ih nam je dao. Zašto je dao? Zato što nas ljubi, i zato što i nas same poziva da ljubimo tamo gdje nas je stavio. Bože, zahvaljujemo Ti za Tvoju dobrotu. Zahvaljujemo Ti što nas poput ovog gubavca susrećeš, što nas primaš u svoju blizinu i što želiš ozdraviti u nama ono što je bolesno. Daj, gospodine, da kada ozdravljaš nešto u nama, kada nam daruješ svoju milost, ne budemo usmjereni samo ono što je loše, što nam se ne sviđa i što nas boli, nego da prije svega primijetimo milost koju nam daješ i da se naučimo biti zahvalni kako bismo u toj zahvalnosti ljubili tebe i ljubili svoje bližnje. Draga braće i sestre, poštovani gledatelji Laudato Televizije. Bila ovo još jedna emisija Razlog nade. Sve vas ja srdačno pozdravljam.